Riznica Božjih obećanja 5. studenog Sve bolno će se okončati Tekst Jer se neću prepirati do vijeka, niti ću se ljutiti neprestano, jer bi ispred lica mojega oslabio duh i duše koje sam sazdao. Izaija 57: redak 16. Komentar Naš nebeski otac traži našu obuku, a ne naše uništenje. Njegova prepirka sa nama ima dobru namjeru prema nama. On neće zauvijek biti pod oružjem prema nama. Mi mislimo da nas Jehova predugo disciplinira ali to je zato što smo mi nestrpljivi. Njegovo suosjećanje traje zauvijek, ali ne i njegova ljutnja. Noć može izgledati da se odužila, ali na kraju mora ustupiti mjesto radosnom danu. Kao što svađa, traje samo određeni vremenski period, tako je i gnjev koji je doveo do nje samo kratko trajan. Jehova previše voli svoje izabrane da bi uvijek bio ljut na njih. Kada bi se on odnosio prema nama uvijek kao što to čini ponekad, mi bi trebali odmah da klonemo i bez nade da padnemo do vrata smrti. Budi hrabro, drago srce. Jehova će uskoro okončati tvoje ukoravanje. Podnesi. Jer Jehova će te iznijeti i prenijeće te kroz sve. Onaj koji te je stvorio zna koliko si slab i koliko malo možeš podnijeti on će se nježno obhoditi prema onima koje je stvorio tako nježnima. Zato ne budi uplašen zbog bolne sadašnjosti, jer ona žuri ka radosnoj budućnosti. Onaj koji te disciplinira će te i izliječiti. Njegovu malu ljutnju će naslijediti veliki blagoslovi.